Pozdrav svima, Marin ovdje, opet za Nokia Mob. Kad smo još sad pogledali osjetljivo zaslona Nokia Lumia 720 uređaja, bio bi red to isto demonstrirati na Lumii 520, koja kao i ovi skuplji uređaj ima opet te opcije, odnosno opciju super osjetljivo zaslona. Nećemo baš pretjerano grebati po površini, s obzirom da ovaj uređaj nema Gorilla staklenu zaštitu, već samo staklo otporno na ogrebotine, pa ne bi htjeli dovesti se u probleme. Dakle, vidite da naravno Nokia Lumia 520 kao i 720 ima jako osjetljiv zaslon kojeg možete koristiti i sa čarapom, i to poprilično uspješno. Isto tako možete staviti i rukavicu. Možete isto tako koristiti sa ovom kuglom za pravljanje, odnosno ovom ručicom za praviti sladoled kugle. A na odmet je jedno elegantno korištenje i sa ključevima ili čak i karabinom. Dakle, Lumia 520 također posjeduje tu unikatnu sposobnost korištenja zaslona bananom, ali i ostalim oružjem i slično već. Moje ime je Marin, pratili ste još jedan ludi nezaboravan test osjetljivosti zaslona. Pratite Nokia Mob blog, pratite nas na YouTube, pratite nas svugdje gdje god poželite. Pozdrav!